ukućani njegovi. Tko ljubi oca ili majku više nego mene, nije mene dostojan. Tko ljubi sina ili kćer više nego mene, nije mene dostojan. Da se svakodnevno zalažu za sveopće dobro, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za obitelj u našem gradu i čitavom hrvatskom narodu, da budu kolijevke života, prenosnice vjere i graditeljice društvenog napretka, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za mir i pravednost u našoj domovini, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za sve nas, da nas junački primjeri svetih hrvatskih mučenika oduševljavaju i hrabre za naš vlastiti kršćanski život, a njihov zagovor da nas uvijek prati i brani, molimo te. Gospodine, usliši nas. Primi, molimo te, Gospodine, sve molitve da je usliši, to te molimo po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Zaboraviti, naprotiv komemorirati. Zašto su umirali? Vi dobro znate, i vi ste branitelji, kad ste se našli u trenutku ići ili ne ići. Tata, mama, rekli su sinko nemoj ići. Supruga, možda najpotresnije bilo kad je dijete došlo k vama, tata nemoj ići. Vi ste krenuli. Vi ste krenuli. Ta je bila ljubav vaša veća od obiteljske. I to treba stalno komemorirati. To treba stalno pamtiti. To treba stalno obnavljati. Posebno djeci. Ali sjećati se i oni koji su dali svoje živote da bismo mi živjeli. Ponavljam, da bismo mi živjeli. I nitko se ne može igrati sa tim vrijednostima. Pa na početku ćete mi se ispitati svoju savjest i od srca se pokajemo za svoje grijehe, da bi naša molitva bila draga i mila Bogu. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sagriješim mnogo, mišlju, riječu, djelom i propustom. Moj grijeh i grijeh. Zato molim blaženu Mariju, Vlasna Djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za mene, Gospodinu Bogu našemu. Smilom se svemogući Bog, otpustim grijehe naše i prije nas u živote vječni. O junača, zemljo mila, Sa polaganjem vijenca svečanim korakom stupaj!
Straža, pozor! Straža, pozor! Za polaganje vijenca svečanim korakom, stupaj! Za polaganje vijenca svečanim korakom, stupaj!
Možemo reći za svaki grob, za svaki spomenik koji nam govori o braniteljima, oni su umrli umjesto nas. Pa u znak zahvalnosti za tu nesebičnu ljubav koja je išla do kraja, kad već nisu mogli živjeti u krugu sve drage obitelji, želimo da se nađu u krugu velike obitelji, u krugu trojedinog Boga, u društvu i sve naše majke, u društvu naših hrvatskih mučenika. U ime domaćina Udruge ratnih veterana 9. gardijske brigade Vukovi pozdravljam obitelji poginulih, pripadnika vojske i policije, izaslanika predsjednika Republike Hrvatske gospodina Vladu Marića, izaslanika predsjednika Hrvatskog sabora, saborskog zastupnika Franka Vidovića, ministra branitelja Predraga Matića, izaslanika ministra obrane i glavnog stožera Oružanih snaga Republike Hrvatske generalbojnika Matu Ostovića, generale Markača i Sačića, vojnog ordinarija biskupa Jezerinca, voditelja Memorijalno-dokumentacijskog centra Domovinskog rata doktora znanosti Antu Nazora. Također pozdravljam našeg župana Milana Kolića i gradonačelnika Petra Krmpotića, predsjednika Županijske skupštine i saborskog zastupnika doktora Darka Milinovića, načelnike općina i gradova Ličko-senjske županije, predstavnike vojske i policije, predstavnike udruga proisteklih iz Domovinskog rata, te nazočne građane i građanke grada Gospića i Ličko-senjske županije. Poseban pozdrav upućujem kolegama iz postrojbi Hrvatske vojske i specijalne policije koji su bili direktni učesnici vojno-redarstvene akcije Džep 93, čiju obljetnicu danas ovdje obilježavamo.
Ovom akcijom izvedenom 9. rujna 1993. godine u samo nekoliko sati oslobođeno je 48 kvadratnih kilometara zauzetog hrvatskog teritorija. Otklonjen dio topničke ugroze grada Gospića, skraćena crta bojišnice i dobivena bitka za Velebit, te trajno onemogućena težnja agresora da izbijanjem na Jadransku obalu razdvoji Hrvatsku na dva dijela. Tijekom borbenih djelovanja od 9. do 17. rujna 1993. godine poginulo je ukupno 9 pripadnika Hrvatske vojske i policije, 10 pripadnika Hrvatske vojske i policije i specijalne postrojbe MUP-a, a 53 su ranjena. Danas smo ovdje ispod ovog spomen obilježja iskazali počast njihovoj žrtvi i žrtvama svih poginulih branitelja i civila stradalnika tijekom Domovinskog rata. Mnogi od vas se pitaju da li su žrtve bile uzaludne, kada s gorčinom u srcu promatramo što se događa u našem društvu. Da li je Hrvatska država onakva za kakvu smo bili spremni iskrvariti do zadnje kapi krvi? Zasigurno nije, ali nemojmo kloniti duhom. U ratu smo svoju zadaću ispunili. Udružimo se, reagirajmo na svaku negativnost koju uočimo u društvu koristeći sve zakonske metode. U tom duhu odgajajmo i školujemo našu djecu i zajedno s njima radom i zalaganjem stvarajmo materijalne i duhovne vrijednosti koje će nas pokrenuti iz stanja u kojem se danas nalazimo. Hvala lijepo. Specijalne policije Tigar Gospić. Pozdravio bih roditelje i supruge i djecu poginulih djelatnika, uvažene državne dužnosnike kao i drage goste. Ovom prilikom bih pozdravio i najdraže gosta meni, a i djelatnicima specijalne policije, generala Mladena Markača. Danas je veliki dan koji ne možemo i ne smijemo zaboraviti, a to je dan kada je počela akcija Medački džep, meni osobno najdraža akcija. Oluju ne spominjam. Tog dana nam je nažalost poginuo djelatnik Milan Majetić. Zajedno sa Hrvatskom vojskom očistili smo Medački džep od ugroze i agresora. Zauvijek oslobodili Gospić od svakodnevnog granatiranja. Možda će neko od vas pomisliti da sam za 20 godina obljetnice Medačkog džepa rekao malo. Nemam puno što reći poslije mog govornika koji je bio malo prije. Jedino mogu vam reći da mi je to osobno meni najdraža akcija, ali prije 2 godine sam na bini u Trnovcu rekao jednu rečenicu koju ću sad pročitati u cijelosti. Srce bi nam bilo punija i veća da je sa nama ovdje naš prijatelj general Mladen Markač. Molimo Boga za vas generale i za generala Gotovinu da nam se što prije vrate. Hvala Bogu, želja nam se ostvarila, a molitve su nam uslišene. Meni je osobno bila je čast što sam imao tu privilegiju da generale Markač budem jedan od vaših zapovjednika. U Medačkom džepu posebno ne mogu ništa posebno reći, osim rečenicu mog prijatelja: dragi prijatelji, dragi gosti, čuvao vas dragi Bog i da se vidimo dogodine na obilježavanju Medačkog džepa. Akciji džep 93. Posjetit ću na današnji datum je prije 500 godina, znači 500 godina prije akcije džep, dogodila se bitka na Hrvatskom polju gdje je izginuo cvijet hrvatskog plemstva, kako kažu izvori. Počeo je rasad hrvatskog kraljevstva, 100 godina je trebalo Hrvatima da uspostave liniju i zaustave nadiranje Osmanlija. Simbolički, dakle, 500 godina poslije, došli smo do jedne akcije koja je bila pobjedonosna i oslobodila. Mi ćemo nastojati da to stavimo i na papir, nešto je snimljeno, pa se nadam da ćemo prosto ovu istinu o ovoj akciji dignuti na viši nivo. Shodno tome pokrenuli smo inicijativu za izradu spomen obilježja svim poginulim pripadnicima specijalne policije Hrvatske vojske u ovoj akciji. To spomen obilježje ćemo napraviti na dostignutoj crti između Ribnika i Početelja,
Projektna dokumentacija je u tijeku, to je državno zemljište, pa evo i s ovog ovdje mjesta sve nadležne koji mogu pomoći, molimo da nam se priključe u toj inicijativi i pomognu koliko mogu da iduće godine u ovo vrijeme to spomen obilježje bude na onom mjestu gdje ih zaslužuju. Hvala vam lijepa i sad vas sve skupa pozivam na objed koji je organiziran u restoranu Prašina prema mjestu Podoštra prema Karlobagu. Hvala još jednom svima.